Dobar dan, drage maturantice i dragi maturanti. Danas ćemo u video lekciji govoriti kako izvući najbolje iz ove prijestupne školske godine. Nakon ove video lekcije moći ćete izgraditi vlastitu fleksibilnost. Moći ćete ostati mirni usprkos izazovima. Ojačat ćete nadu i optimizam. Moći ćete prihvatiti svoje emocije. Također, moći ćete zaokružiti svoje školovanje alternativnom aktivnošću. Pozdrav, dragi maturanti! Ovo nije predavanje o ocjenama, o državnoj maturi, o neizvjesnosti upisa na fakultet. Iako je to sve itekako veliki izvor stresa, ali je nadoknadivo. Mi vam možemo samo dati savjet da preuzmete odgovornost za ono što možete. Ono što možete mijenjati, mijenjajte, a ono što ne možete, prihvatite i prilagodite se. Danas vraćamo film unazad. Razmišljamo o posljednja dva mjeseca, o vremenu koje smo proveli u svojim domovima i trenucima koje smo propustili u školi. Na primjer, skrivanje iza kolege ispred tebe kad profesorica iz Hrvatskog ispituje pitanja iz lektire. Odgovaranje povijesti u prvoj klupi s bilježnicom i sa sunčanim naočalama. Škicanje simpatije pod velikim odmorom. Bježanje sa satova likovnog. Ljutita stišavanja profesorice iz engleskog jezika. Prema istraživanjima pokazalo se kako ljudima treba osjećaj dobro zaokruženog završetka, da osobe tada osjećaju više ugodnih i manje neugodnih emocija, osjećaju manje žaljenja i bolje se prilagođavaju na sljedeću fazu, odnosno lakše nastavljaju dalje. Dodatno, utvrđeno je kako osobe koje iskuse dobro zaokruženi završetak postižu bolje rezultate u testovima, što je vama, vjerujem, sada jako važno. I zato je u redu da se osjećate frustrirano, tužno, ljuto, bespomoćno, razočarano, jer od trećeg mjeseca ništa ne ide prema planu. Ako osjećate da vam je netko ukrao uspomene i priliku da zaokružite svoju školsku priču, imate na to potpuno pravo. U ovom takozvanom vremenu korone svi smo podnijeli veliku žrtvu. Protekli tjedana odrasli su bili isfrustrirani radom kod kuće, zabranom putovanja i igranjem brojnih uloga koje do sada nisu igrali. A za odrasle sve će se to uskoro promijeniti, posao će se vratiti u normalu, opet će se moći putovati i vratit će se u svoje uloge koje su igrali i ranije. A kada ste mladi, ništa kasnije ne može se usporediti sa ovim sad. Proljetni dani kad imate 14 godina neće vas čekati da se vratite. Ljeto sa 17 je samo jedno. Maturanti neće ponovo biti maturanti. Mi odrasli možemo lako razglabati o sljedećoj godini. Sljedeće ljeto ne postoji kad je čovjek mlad. Mladi razmišljaju o tome što će se dogoditi danas ili sutra. Mlad si kad maštaš o tome što će biti ovog ljeta i ovog polugodišta. Kad sanjaš pobjedu u nogometu, kad jedva čekaš izlazak gdje ćeš konačno prići svojoj simpatiji. Kad planiraš haljinu za maturalnu i sanjaš tu večer gdje ćeš slaviti do jutra. Ali eto, dođe virus i odnese sve te snove. Nema više turnira, nema izlazaka, nema maturalni večeri, nema narijade. Ova godina je definitivno drugačija, izazovnija od jedne druge. Ovo polugodište je drugačije, ovo će ljeto biti drugačije. Matura i upisi na fakultet će biti drugačiji. Vi ste generacija koja će morati drugačije. Na pitanje postoji li ipak neko rješenje da ovo sve dobro prođe, vi ćete najbolje znati odgovor. Što vam je potrebno i koji je najbolji način za vas? Mi bismo htjeli da znate kako se osim uspješno završene državne mature i ocjena, uspješni rastanci i završeci važni za vašu dobrobit i za uspješnu prilagodbu na sljedeću životnu fazu. Posebna ste generacija i kao djedovi i bake nećete se prestajati hvaliti s tim. Zato razmislite možete li organizirati online razredno druženje ili online druženje samo s vašim društvom iz škole. Možete li dogovoriti odgođenu maturalnu večeru kada se okolnosti promijene? Umjesto narijade, organizirati online zajedničko prisjećanje važnih uspomena. I dalje možete izraditi razredne majice. Naručite online, dogovorite dostavu ili jedan od vas neka preuzme i razveze prijateljima do ulaznih vrata. Sigurno ćete ih razveseliti time. Možete izraditi razredni video, snimiti duhovitu pjesmu za ostale generacije i objaviti na društvenim mrežama. Postoje brojne ideje, realizirajte ih zajedno jer zajedno ste u ovome. Ako se pitate što možete napraviti za sebe, savjetujemo vam da i dalje brinete o svojim osnovnim tjelesnim potrebama, hranjenju, spavanju i sl. Ne zaboravite da je važno imati dnevnu strukturu koja uključuje vrijeme za učenje, vrijeme za zadaće, ali i slobodno vrijeme. Dobro je napraviti malo manje pretenciozan raspored učenja uzimajući u obzir cjelokupnu situaciju.
U stresnoj ste situaciji i zaočekivati je da su vam izvedbe malo lošije, sporije, nefokusiranije. I zato sada posebno tražite od svojih nastavnika dodatnu pomoć i objašnjenja. Budite blagi prema sebi, uskladite vlastita očekivanja u odnosu na realnu situaciju u kojoj se svi nalazimo i pokušajte biti što više ovdje i sada. Ovdje i sada znači ići dan po dan, zadatak po zadatak, pokušajte ne razmišljati previše o budućnosti koja je sada neizvjesna. Ukoliko dođe do opetovanog razmišljanja i straha o budućnosti, razgovarajte o tome s nekim, s prijateljem, profesorom ili stručnom osobom. Nemojte ništa potiskivati. Možete nazvati telefon za psihološku pomoć koji je osposobljen baš za maturanta. Na broj telefona 091 551 6951. Kada preživite ovo iskustvo, razvit ćete vrlo vrijednu vještinu prilagodbe i snalaženja u novim situacijama, a to će vam zasigurno omogućiti opušteniji budući život na fakultetu, u budućem poslu, ali i u privatnom segmentu. Sretno! I za kraj, draga naša generacija maturanata 2019-2020. godine, dignite glavu, oprostite se sa školskim klupama, nađite način, pozdravite se međusobno, pozdravite nastavnike i zaokružite to svoje školsko razdoblje. Neka ćete se toga rado prisjećati. Samo hrabro i sretno!